Svaki dan, u isto vrijeme, starac bi sjedio na istoj klupi u parku. Uvijek sam. Gledao bi prema jednom starom drvetu kao da nešto čeka. Ljudi su prolazili, neki bi ga i pozdravili, ali on rijetko bi odgovorio. Jednog dana, mladić koji je trčao kroz park stao, znatiželjno ga pogledao i upitao: vidim vas ovdje svaki dan, što toliko gledate? Starac se nasmiješio, ali tužno. Godinama sam jurio za stvarima, karijerom, novcem, odobravanjem drugih. I uspio sam, barem tako sam mislio. Bio sam uspješan, ali nikad stvarno prisutan. Moj sin me često zvao da dođem s njim ovdje. Uvijek sam govorio, kasnije, kad budem imao vremena. Jednog dana nije ga više bilo. Ova klupa, to je mjesto gdje sam posljednji put sjedio s njim. Jedini trenutak kad sam ga stvarno slušao. Mladić je sjeo pokraj njega. Nisu više govorili. Samo su gledali drvo, nebo, ljude. Po prvi put tog dana mladić je prestao žuriti i bio prisutan. Pouka. Ne čekaj tragediju da naučiš biti prisutan. Vrijeme ne čeka, ali ti možeš stati i biti tu, stvarno.